ratni veterani, pripadnici Hrvatske vojske i policije, poštovani predsjednici i članovi udruga proistekli iz Domovinskog rata. Među nama su i drage naše obitelji poginulih hrvatskih branitelja, vas posebno pozdravljam. Uvažena gospodo generali, časnici, dočasnici, cijenjeni izaslanici potpredsjednika Vlade i ministra obrane, potpredsjednika Vlade i ministra unutarnjih poslova, gospodo pripadnici Hrvatske vojske i policije, državni tajnici, zamjeniče ravnatelja policije, cijenjeni načelniče općine Okučani, dragi prijatelji. Pozdravljam vas u prigodi obilježavanja 30. obljetnice vojno-redarstvene operacije Bljesak ovdje u Okučanima. Posebno me raduje vidjeti vas, ratne zapovjednike postrojbi, koji ste izdavali jasne i precizne zapovjedi, bili primjer svojim podređenim. Vaše vrline i vrijednosti, vaša karizmatičnost, domoljublje i pozitivna motivacija ulijevali su povjerenje vašim podređenim. U iznimno zahtjevnim i složenim okolnostima donosili ste ključne odluke, održavali stegu i besprijekorno izvršavali svoje zadaće. I na tome vam danas, 30 godina poslije, čestitam i izražavam zahvalu. Ovo su posebni dani za sve nas. Dani ponosa i slave, baš kao što su to bili dani kad smo oslobađali našu domovinu od velikosrpskog agresora. A godina je ovo u kojoj obilježavamo jubilarne obljetnice. Jubilarne obljetnice naših pobjedničkih operacija iz Domovinskog rata, ali 35. obljetnicu naše državnosti i slavimo našu neovisnost, slobodu, ali slavimo i našu pobjedu. Jubilarna obljetnica vojno-redarstvene operacije Bljesak prilika je da podsjetimo sve one koji su zaboravili, ali da poučimo oni koji ne znaju što je bilo prije 30 godina ovdje u Okučanima u zapadnoj Slavoniji. U vojno-redarstvenoj operaciji Bljesak združene snage Hrvatske vojske i policije pokazale su svu svoju moć i sinergiju. I zajedno su tada bili pripadnici gardijskih postrojbi, specijalnih postrojbi Ministarstva unutarnjih poslova, pričuvne brigade Domobranske pukovnije, rodovske postrojbe i postrojbe borbene potpore. Uz koordinaciju i planiranje operacije na razini glavnog stožera i izdvojenih zapovjednih mjesta glavnog stožera. Pod zapovjedanjem generala Janka Bobetka, ali političkim i vojnim vodstvom na čelu sa našim prvim predsjednikom, doktorom Franjom Tuđmanom. Važnu ulogu u operaciji imalo je Hrvatsko ratno zrakoplovstvo i protuzračna obrana. Prilikom borbenog djelovanja u Bljesku je poginuo zapovjednik prve lovačke eskadrile, brigadni general Rudolf Perišin. Njemu, ali svim našim poginulim braniteljima, sutra će iznad Okučana nadlijetati moćni rafali koji na simboličan način povezuju našu prošlost i sadašnjost, ali pokazuju našu usmjerenost na budućnost. Danas, kad iskazujemo zahvalu svima vama koji ste u povijesnom trenutku stvaranja države stali u njenu obranu, stali u obranu univerzalnih vrijednosti, vrijednosti mira, slobode, samostalnosti. Svjesni smo da je svijet i danas
suočen s novim izazovima. Svjedočimo ruskoj agresiji na Ukrajinu, koja nam jasno pokazuje kako opasne mogu biti ideje koje silom žele krojiti granice i zanemariti pravo jednog naroda na vlastitu državu. A Hrvatska to jako dobro razumije i zbog tog ne zatvaramo oči pred potencijalnim izazovima. Ali suočeni smo i s novim pokušajima reinterpretacije prošlosti od strane Srbije. Od njih očekujemo da konačno prihvati da se suoči sa svojom odgovornošću, s ulogom koju je imala u agresiji na Republiku Hrvatsku. Ali danas svjedočimo neuspjelim pokušajima realizacije velikosrpskog projekta i te sjene i danas neki pokušavaju prikriveno održavati. Hrvatska to neće dopustiti. Naša snaga danas leži kako u našim povijesnim pobjedama, tako i u našoj sposobnosti da štitimo svoju zemlju. A vi ste, dragi ratni zapovjednici, sudionici vojno-redarstvene operacije Bljesak, braneći tuđe živote, nesebično izlagali svoje, spremni umrijeti da bi Hrvatska živjela. I to nikad nećemo i ne smijemo zaboraviti. U ovoj prigodi sjećamo se 51 hrvatskog branitelja čiji je život zaustavljen u vojno-redarstvenoj operaciji Bljesak. Ali sjećamo se svih naših poginulih, nestalih i umrlih hrvatskih branitelja. Njihova je žrtva ugrađena u temelje naše države, a njihovo domoljublje trajno nadahnuće svima nama, a vjerujem i uzor generacijama koje dolaze. Ali uzor mladima ste i vi, dragi ratni zapovjednici, koji ste bili spremni na žrtvu za svoj narod i svoju domovinu. Pokazali spremnost naših oružanih snaga, ali hrabro srce hrvatskog branitelja. To nas je vodilo do konačne pobjede i oslobađanja domovine. I svima vam hvala za vaš doprinos u obrani i oslobađanju naše domovine, a posebno za vaš doprinos u realizaciji aktivnosti i programa u izvršavanju zapovjedi u vojno-redarstvenoj operaciji Bljesak. I upravo s tim ciljem i zbog toga danas svakom od vas želim dodijeliti braniteljsku zahvalnicu uoči jubilarne obljetnice naše pobjedničke operacije Bljesak. Želim vam se zahvaliti i na partnerstvu u promicanju istine i očuvanju vrijednosti iz Domovinskog rata. Želim vam zahvaliti i na vašem naporu i doprinosu u izgradnji društva koje poštuje hrvatske branitelje. Partnerstvo s udrugama iz Domovinskog rata prisutno je od prvog dana mog mandata. A našu zahvalnost i primjeran odnos prema hrvatskim braniteljima Vlada na čelu s predsjednikom Vlade Andrejem Plenkovićem pokazala je i pokazuje nizom konkretnih mjera i djela, ali jasno i ovaj današnji dan i sutrašnja obljetnica je način na koji Republika Hrvatska izražava zahvalu ljudima kojima dugujemo slobodu. Moj poziv za kraj: budimo ponosni na naše pobjede u Domovinskom ratu. Budimo ponosni na našu povijesnu ulogu u stvaranju Hrvatske države i neka nam živi slobodna, jedina i vječna Hrvatska. Hvala vam. Vojno-redarstvena operacija Bljesak jedna je od najznačajnijih operacija u Domovinskom ratu. Bila je izvedena po svim standardima struke, umijeća, ratovanja, do tadašnjim iskustvima iz Domovinskog rata. Uz visoku motiviranost i koordinaciju
kopnenih snaga, Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, topništva te specijalne policije Ministarstva unutarnjih poslova. Prije 30 godina nad prkosnom Slavonijom su grmjeli u napadnim djelovanjima borbeni zrakoplovi MiG-21 bis, a sutra će u čast 51 poginulog policajca i vojnika nebom grmjeti višenamjenski borbeni zrakoplovi Rafali F-3R. Ovih dana na Plitvicama, Splitu i Đakovu smo nazočili prijemu novih specijalaca i gardista u najelitnije policijske i vojne postrojbe. I to u nama budi ponos na velike pobjede i daje zalog za sigurnost u budućnosti. Uz stihove pjesme Ako ne znaš šta je bilo. Hvala, domovini vjera.